obeležimo još jednu posjetu našoj zemlji. Egipatski predsjednik Naser sa porodicom stigao je jahtom Hurija u Dubrovnik, gdje ga je dočekao predsjednik Tito sa suprugom i svojim saradnicima. Predsjednik Naser će boraviti u Jugoslaviji nekoliko dana kao gost predsjednika Tita. Predviđeno je da gost iz Egipta prisustvuje i jubilarnoj proslavi na Sutjesci. Ovdje u Dubrovniku dva državnika uputila su se ulicama grada gdje ih je narod oduševljeno pozdravljao pričući Tito Naser, Tito Naser. Bio je topao dan i lepa noć u Dubrovniku, čiji su gosti bili predsjednici Tito i Naser.